Danas u nešto malo proširenom izdanju De razgovora razgovaramo sa gospodinom Marijanom Špoljarom koji nam dolazi iz Koprivnice govoriti o još uvijek aktualnoj izložbi o Slavi Antoljak, čiji je kustos. Proći ćemo kroz njezin dosta zanimljiv životopis u kojem je prošla u stvari kao i što sama izložba, naslov izložbe govori, sve od zanata do nekakvog, ajmo reći, industrijskog dizajna. Kako ste došli do ideje da pripremate izložbu o Slavi Antoljak? Što vas je to motiviralo na ovakvo istraživanje? Prva informacija mi je došla, ne prva, ali jedna od onih poticajnih informacija upravo preko stranice o dizajnericama. Međutim, ja naravno nisam povezivao to sa osobom za koju sam znao da je prije rata radila u tom smislu. Nego te kasnije nekom sticajem okolnosti zapravo sam shvatio da je riječ o Slavi Švarc koja se kasnije nazvala, čije je prezime, promijenila prezime i zvala se Slava Antoljak i to me naravno zaintrigiralo. A druga stvar, pokušavam dakle, se baviti nekim ličnostima, pojavama, tendencijama koji su neću reći zavičajnog karaktera, ali su potekli odande. Dakle, neću sad baviti nekim autorom iz Splita, nego pokušavam valorizirati fenomene i ličnosti koje su s onog područja i vidio sam da je ona rođena u Đelekovcu, 900, tamo je pisalo šeste, nije. Uh-huh. Da je, dakle, potekla iz te sredine i onda, naravno, slijedi jedno ubrzano istraživanje fenomena, onda zapravo shvatite da je riječ o istoj osobi, da je to jedna zanimljiva ličnost, pa kad još uđete malo u neke biografske detalje, onda vidite da je zapravo riječ o jednoj, da tako kažem, romaneskoj biografiji, o nečemu gdje se na vrlo zanimljiv, ću čak reći indikativan način isprepleću neki detalji iz biografije, iz radne biografije, stvarne životne biografije i da to sve skupa kad stavite na hrpu ima uistinu ne samo zanimljivu okosnicu, nego i zanimljiva kao cjelina. Upravo ste sada spomenuli kako kroz istraživanje promatrate i sam privatan život koji je ispunjen različitim događajima u stvari i vanjskim koji su utjecali na nju, pa onda kasnije na njezin rad. Kako uopće Slava Antoljak, odnosno Slava Švarc, započinje raditi, počinje se baviti obradom tekstila? Koje su to mogućnosti uopće omogućile da se počne baviti obradom tekstila? Da, dobro ste rekli, ona je imala zanimljivu biografiju i kako se toj biografiji zapravo prepliču i ti radni dijelovi, da tako kažem, njezine biografije, onda to moramo promatrati od njezinih mladih seljačkih zapravo dana u Đelekovcu, gdje je prirodom nekakvih rodnih odnosa i tako dalje, naprosto bila prisiljena raditi one kućanske postupke, radove, ono što se zove obrt seoski ili nešto slično tome, a povezano naravno uz održavanje onoga što u kućanstvu je potrebno. To je ta baza gdje je savladala s jedne strane tehniku i tehnologiju nekog primarnog, osnovnog rada i gdje je s druge strane upoznala materijal. I to materijal je ono tradicionalno, klasičnog tipa i onaj nestandardni, onaj koji se u seoskoj zajednici upotrebio. Kad je preselila u Koprivnici, kad se udala u Koprivnici, Koprivnicu, ušla je u jednu građansku obitelj koja se bavila sasvim drugim djelatnostima. Međutim, ona nije stavila njihov put, nego je krenula na tragovima onoga što je ranije radila u Đelekovcu i u Koprivnici imala na nekoliko mjesta salon gdje se bavila upravo proizvodnjom, naravno onom osnovnom manufakturom, da tako kažem, proizvodnjom tekstila i svih onih stvari koje se iz tekstila mogu producirati. Kasnije je jedna zanimljiva epizoda iz II.
Drugog svjetskog rata, gdje je nakon oslobođenja Koprivnice 1943. godine ona zajedno sa cijelom familijom otišla na oslobođeni teritorij i tamo je postala, da te kaže, šefica velikih radionica odjeće rađene za partizansku vojsku i to na nekoliko terena od Papuka do neke drugi dijelova u Hrvatskoj, što je naravno omogućilo i neku vrst vojne karijere njezine. Međutim, onda nastaje jedan zanimljiv prelom. Ona izlazi 1945. sa činom majora i umjesto da nastavi tu neku karijeru ili bar da to iskoristi, ona se nalazi u jednoj situaciji kad jednog ranije poznatog prijatelja zapravo izvlači iz zarobljeništva, udaje se za njega u Zagrebu, mijenja prezime i nastavlja zapravo ponovo ispočetka. To je, kao što znamo, jedno zanimljivo razdoblje našeg prvog, da tako kažem, modernizma ili modernizacije poslije rata i unutar tog koncepta ona se zapravo kao osoba koja se vrlo lako snalazi, koja je društvena emancipirana i tako dalje, vrlo brzo zapravo povezuje sa likovnjacima u Zagrebu. Jedna je od suosnivačica Ulupuha, 1956. godine jedna od suosnivačica studija za industrijsko oblikovanje i to sve skupa, dakle, ima svoju protočnost, svoj niz, svoju logiku. A logika da se ide, dakle, od tog primarnog, elementarnog rada na selu do nečega što završava sa jednim tipom, recimo, dizajna. Ono što je kod nje primarno, to da je izvanredno savladala zanat. U onim situacijama je to bilo apsolutno neophodno, jer dizajneri ili oblikovatelji koji su na neki način strukturirali neke tendencije, zapravo nisu imali osobe koje toliko savršeno poznaju alat. Međutim, i alate, naravno, i tehnike i tehnologije. To nije, naravno, bilo dovoljno da za ostvarenje nekih ciljeva, da ona nije imala posebni jedan senzibilitet, jedno poseban odnos prema materijalu, prema organičnosti tog materijala itd. Ali u stvari prije rata Slava Antoljak, Slava Švarc tada se počinje informirati o novim strujanjima, o novim načinima tehnike izrade. Odlazi tada, ako se ne varam, u Brno na tečaj tkanja. Koliko je to nju sve kasnije pripremilo upravo na to, taj proces modernizacije koji će dočekati u Zagrebu nakon Drugog svjetskog rata? Pa ne raspolažem potpunim informacijama o tome koliko je imala kontakte, to su neke sasvim površne, rudimentarne zapravo informacije, ali pretpostavljam da je i na temelju onoga što je i njezin sin u jednoj knjižici koja je dijelom posvećena njoj napisao, bila vrlo upoznata sa tendencijama koje se zbivaju, pratila je taj tisak koji se bavi modom i srodnim tendencijama. Bila je mjesec dana na jednom intenzivnom tečaju u Brnu, krajem 30. godina. Kontaktirala, koliko znam, sa nekim od osoba koje se onda profilirale kao primijenjeni umjetnici. Sve je to, naravno, trebamo gledati u kontekstu prostora i vremena u kome je bila. Bila je to jedna provincijska sredina, Koprivnica, koja je tad imala 10.000 stanovnika i kome je doista vrlo mali postotak bio onih koji su imali neke narudžbe specifičnog tipa. Međutim, čini mi se da je na neki način ona nametala ili forsirala stil, modu i tendencije koje su bile aktuelne u Zagrebu i dalje.
Da se vratim opet na te godine nakon Drugog svjetskog rata, kada ostaje tu u Zagrebu, mijenja prezime, postaje Slava Antoljak, kako je i danas znamo. Kako se uklapa ona u stvari tu drugu scenu, novu scenu, jednu veću sredinu? Rekli ste, spomenuli ste da se uključuje u Ulupuh, pa kasnije i u studiju za industrijsko oblikovanje. Koji su je načini rada u to vrijeme? Na koji način organizira svoj salon, svoj obrt i čime se primarno bavi? Mislim, kao komunikativna, spretna i organizacijskom i u svakom drugom smislu osoba, vrlo je lako uspostavila kontakte i sa umjetnicima i sa pojedinim udruženjima koje su onda se osnovala. Međutim, povrh toga ili izvan toga, ona je razvijala samostalno svoj obrt, svoju djelatnost. I vrlo brzo je, već početkom 50. opremila radionicu u ulici koja se još uvijek zove Brešćenskoga i gdje je imala u krajem 50. godina tri čak stroja, od čega je jedan bio automatski i imala nekoliko zaposlenih osoba. Dakle, forsirala, da tako kažem, tu poduzetnički duh i inicirala je neko zapravo inovacijsko povezivanje tog dijela umjetničkog obrta ili zanata ili primijenjene umjetnosti sa jednom višom sferom oblikovateljskih zahtjeva. Kao što znamo, onda je tendencija i nastojanje bilo da se ovaj rudimentarni oblik proizvodnje, da kažem, digne na višu razinu iz različitih razloga, prije svega zato što je trebalo napraviti masovnu proizvodnju za sve one koji dolaze u gradove. Mislim da se, neću reći spretno uklopila, ali da je pokušavala balansirati između nekoliko tih kategorija, između nekoliko područja ili načina proizvodnje koje je tad bilo dominantno. I da je zapravo u jednom i drugom i trećem području uvijek imala svoju jaku, izrazito individualno prisustvo. Veliku ulogu u proizvodnji domaće industrije namještaja odigrale su i velike izložbe koje su organizirane poput Porodice domaćinstva, Zagrebačkog trijenala, naravno, i kasnije sve izložbe Eksport drva, Ambijente. Na takvim izložbama su izlagani onda i radovi koje je radila, na kojima je radila u stvari Slava Antoljak. Koje su to radovi, a možemo ih možda naći ovdje u prostoru, izlagani na Zagrebačkom trijenalu i koja je uloga uopće bila Slava Antoljak u njihovoj proizvodnji? Pa ona je to radila svoje ručno, tako kažem. Jel? Dakle, bila je to unikatna proizvodnja prije svega, ali sam mišljio o tome da se jednog dana ili u nekoj situaciji pretvorili u masovnu proizvodnju. Međutim, kao što znate, taj prijelaz između tog obrtničkog i unikatnog dijela i onoga što zovemo produkcijom primijenjene umjetnosti u nešto što se zove dizajn ili oblikovanje za industriju je malo teže išlo. Tako da i ova tkanina koju ovdje vidimo sa ovog ležaja tek zapravo 61. godine usvojena kao masovna proizvodnja u DIP-u Đuđenovac, čini mi se. A pretežni dio proizvodnje, njezin koji je dijelom i ovdje izložen, ne baš potpunosti vezan uz prvi i drugi trijenale, ali riječ je uglavnom o istoj vrsti, dakle, proizvoda od tkanine prije svega, jel? Rađenost u kombinaciji sa nekim drugim prirodnim materijalima, uglavnom predviđeno za upotrebu funkcionalnog tipa, dakle, ili kao dio namještaja, kao pokrivke, ili kao dio mode, šalovi.
Uvijek sa jednim specifičnim osjećajem za tu organsku strukturu, za formu, u jednoj vrsti geometrizacije motiva, ali i sa jednim laganim prisustvom onoga što bismo mogli nazvati folklornim elementom. Međutim, taj folklorni element se u njezinom slučaju uvijek nadograđuje, uvijek se transformira i ima samo u nekim naznakama se može vidjeti. Dakle, nije riječ o tome da se on aplicira direktno, a ponajmanje je riječ o tome da se stvori možda iz tog nacionalnog, odnosno tog folklornog supstrata, nešto što bi bilo nekakvi nacionalni stil. Dakle, u tom momentu izgleda kao da je doista ostatak ili preostatak onog starog načina proizvodnje, jel? I onoga što obično vezujemo uz umjetnički obrt i primijenjenu umjetnost. Međutim, onda dolazi ona suradnja sa arhitektima i sa umjetnicima od Richtera do, recimo, Stančića ili Picelja, za koje radi stapiserije na temelju njihovog predloška. Da, u stvari to nije bila direktna suradnja, već je ona radila samo prema motivima Picelja i Stančića. Tako je. S tim da su i Picelj i Stančić i drugi umjetnici zapravo sudjelovali u sukreiranju tog rada, ne samo time što su dali predložak ili što se na temelju njihovih predložak radilo, nego je to bila jedna zajednička, imam više iskaza da je zapravo taj rad bio ne samo kontroliran od umjetnika, nego da je bio zajednički pothvat. Uvijek, opet kažem, sa mišlju da se onda taj unikatni predmet ili predmet napravljen u dva ili tri primjera pokuša staviti u masovnu proizvodnju. Koliko je uspjelo uopće to stavljanje onda u masovnu proizvodnju, budući da je riječ o više unikatnim predmetima? Ona je tek krajem života, dakle negdje početkom 60. godina, počela sklapati ugovore sa nekim poduzećima o tome da se na temelju njezinih predložaka rade masovnija proizvodnja. Svega dva ili tri primjera ima za to. Nažalost, cijela situacija ukupno kod nas je bila kraj svih organizacijskih reformskih zahvata koji su bili. To pretvaranje zapravo jednog tradicionalnog tipa proizvodnje u nešto što bi se zvalo industrijska proizvodnja, nešto što bi se zvalo industrijski dizajn, je doista bilo teško i to vidimo i na njezinom primjeru, a naravno i na primjeru drugih ličnosti iz tog svijeta oblikovanja u Hrvatskoj 50. i 60. godina. Svakako bi trebali spomenuti i vjerojatno najveći uspjeh studija za industrijsko oblikovanje, njegovo sudjelovanje na Milanskom trijenalu 57. godine. Spomenuli ste da je Slava Antoljak bila i članica, jedna u stvari od suosnivačica studija. Što je izlagano tada, može se vidjeti ovdje sad u galeriji, na Milanskom trijenalu, pod kojim potpisima, tko je sve sudjelovao, ponovno koja je uloga bila Slava Antoljak u cijeloj toj proizvodnji? Kao što znate, 57. godine na trijenalu u Milanu, jugoslavenska sekcija ili jugoslavenske sekcije doživjele su iznimni uspjeh i u tom kontekstu je i sudjelovanje Slave Antoljak bilo neobično značajno. Ona je zapravo izlagala u dva dijela, da tako kažem. Mi smo Jugoslavija imala onda nastup unutar jedne cjelovite koncepcije gdje su svaki od nacionalnih selekcija dali svoj prilog. Tamo je nastupala unutar jednog koncepta koji se referirao na tradiciju. Dakle, tražilo se povezivanje tradicije i folklornih elemenata sa suvremenim izričajem. I tamo je ona nastupila zajedno sa još tri ličnosti iz svijeta primijenjene umjetnosti iz Hrvatske, zajedno sa drugim svojim kolegama iz čitave Jugoslavije, sa tekstilom. I ovaj drugi dio koji je za nas zanimljiviji,
gdje je unutar jednog koncepta suvremenog stanovanja 7 zemalja imalo svoje paviljone. I jugoslavenski paviljon je bio specifičan i nagrađen sa srebrnom medaljom upravo zbog tog spoja tradicije i suvremenosti. I ono što je i ovdje i na ovoj izložbi prisutno, dominirao je na jednom mjestu u tom staklenom paviljonu jedan set ovih proizvoda gdje je bilo zapravo prisutno trojno autorstvo. S jedne strane Richtera koji je taj namještaj oblikovao i zamišljao oblikovao, Rosića koji je kao praktičar to znao konstruirati i izvesti i Slava Antulja koja je svemu tome dala jednu definitivni izgled time što je upotrijebila prirodne materijale, a to je ono po čemu možda je njezina specifičnost apsolutno za istaknuti. To da je te prirodne materijale koje je upoznala rad s njima prije rata, znala ukomponirati unutar jednog suverenog koncepta dizajna. To je čak i danas na stanovit način zanimljivo da redefinicija zapravo prirodnog materijala, organskog porijekla. Mislim da se tu postiglo jedno zapravo savršenstvo i u formi i u tom prirodnom spoju onoga što bismo mogli nazvati nekakvom vernakularnom vernakularnim materijalom i modernih suvremenih formi i materijala. Tako da je taj koncept izlaganja, odnosno taj njezin nastup na trijenalu ušao, da to kažem, u antologije i samo da je to učinila već bi bila zanimljiva osoba za spominjanje. Da, govori se da je često da upravo taj njezin doprinos i pomogao timu da osvoji tako veliko priznanje. Ali kako je takvo priznanje viđeno u domaćoj sredini? Dakle, je li taj veliki uspjeh koji je doživljen na tako jednom velikom manifestaciji kao što je Milanski trijenale odigrao neku važniju ulogu kasnije u nekim pozitivnim primjerima, pomacima u domaćoj industriji namještaja? Da, mislim da dugoročno je. Kratkoročno kad gledate i čitate onodobnu kritiku i osvrte na neke aktuelne probleme u tom smislu, onda vam se čini da nema nikakvih pomaka. Međutim, pomaka naravno ima i refleksije i odjeci tog uspjeha sigurno su bili na neki način postekači. Direktno smislu ja ne mogu govoriti o datumima, o ugovorima, ali da je nužno bilo sigurno pozitivnih odjeka, ja mislim da je to nedvojbeno. Međutim, ono što je naravno u tom kontekstu bitno je to da je to jedan način proizvodnje koji je više željen nego što je, da tako kažem, u tom trenutku direktno i ostvariv. Pa kritike koje su i popratile ovu manifestaciju upravo u tom smjeru ide. Mislim, kritike s naše strane. Sjećam se jednog teksta Vere Sinobad, odnosno Vere Horvat Pintarić, koja je napisala otprilike zaključna rečenica da je bar u hrvatskim okvirima moguće napraviti takav namještaj za svakodnevnu prodaju. Da. Dakle, ipak se još uvijek radilo o unikatnim proizvodima, o nečemu što je izvedeno u jednoj ili dvije varijante i nikad pa ni veći dio ovog namještaja nije inkorporiran unutar serijske industrijske proizvodnje. To ne znači naravno da svi ti
trijenali, sva ta nastojanja i svi ti pomaci da nisu doveli do toga da se i to područje na neki način drugačije tretira. Međutim, ti pomaci su vidljivi u nekom kontinuitetu. Ne možete upret prstom samo u jedan podatak i na temelju toga govoriti o nekim velikim prelomima. Postoji ipak i neki primjeri proizvoda, predmeta koji su se uspjeli naći na tržištu, pa tako i neki od posjetitelja koji dođu pogledati izložbu kažu, aha, ovo mi je imala, ne znam, mama doma, baka i tako, recimo za ovaj kauč često govore, djeluje dosta poznato. Koliko su ti proizvodi bili dostupni, možemo li uopće govoriti o dostupnosti tih proizvoda nekom običnom kupcu namještaja, koliko su se često mogli naći u domovima? Pa ovo je sad pitanje, naravno, i da tako kažem, literature, ali pomalo zalazi i u domenu osobnih sjećanja. Pa onda, ako se sjetim kraja 50. i početka 60. i namještaja, mobilijara koji je prevladavao u domovima mojih poznanika, kod mene i drugdje, onda ću doista doći do tog zaključka da je teško bilo vidljivo, dakle, u svakodnevnoj, da kažem, upotrebi, nešto što bi imalo elemente nekog funkcionalnog, suvremenog dizajna namještaja i da je prevladavalo ono što je onda bilo zapravo apsolutno retrogradno. Dakle, ti veliki, masivni elementi koji su zapravo te stanove građene za posve drugi tip namještaja, na neki način zagadili, zatvorili, učinili ih tamnima itd. itd. Tek kao neku vrst, da tako kažem, mode, možemo primjećivati krajem 60. početkom 70. Prisustvo takvih elemenata. Ali to je naravno zavisi od toga koliko je industrija usvojila. Već, naravno, krajem 60. i 70. to je jedna manje više masovna pojava. Koliko se ne varam, i industrija namještaja bila kvantitativno doista neobičajna, pa je u Hrvatskom, mislim, djelovalo 50-ak čak tvornica lociranih u različitim dijelovima Hrvatske. Znači, potreba za namještajem je bila izrazita. Naprosto bilo nedovoljno proizvodnje, a to je vrijeme kad u tvornice ulaze već i dizajneri, dakle, oni koji su osposobljeni, koji su školovani za rad na suvremenom oblikovanju i mislim da tu onda nastaje ovaj prelom. Kažem, ne postoji naravno nikakva čvrsta razdjelnica kad je nešto i gdje je prešlo. To je jedan proces koji traje gotovo 15 ili 20 godina i koji je protkan nizom pojedinačnih vrlo jakih, da te kažem, doprinosa, intervencija pojedinih jakih ličnosti koje su gurajući taj koncept uvijek došle do stanovitog rješenja. Što vam se čini kao neka glavna karakteristika, nešto što je obilježilo cjelokupni rad Slave Antoljak? S jedne strane imamo njezin rad na namještaju, pa onda i vrlo uspješne tkanine koje su pohvaljene od strane kritike i na drugom zagrebačkom trijenalu zajedno sa Jagodom Bujić i sličnim umjetnicama. Je li to taj spoj tradicije i modernosti? Što još možemo reći kako bismo zaključili priču? Teško mi je sad neku jednoznačnu definiciju. I sami ste rekli na koliko je područja ona djelovala. I sad, na prvi pogled se čini da je teško napraviti neki rezime i spojiti sva ta područja, ali mislim da je u globalu najveći doprinos upravo to što je u jednoj ličnosti, inače teško zapravo zapazivo i u kontekstu našeg oblikovanja, prisutna i ona dimenzija koja još potječe iz nekog folklornog supstrata, dakle rada
na selu na temelju onog tradicionalnog materijala i tehnologije i da završava u nečemu što bismo nazvati dizajn. I taj spoj nikako nije ispajanje različitih disciplina, različitih oblikovateljskih postupaka i tak dalje, nikako nije šematski, da tako kažem, nego kao da se prirodno, organski veže jedno na drugo. Ono što je druga možda osobina je to ovladavanje, apsolutno ovladavanje sa tehnologijom, materijalom, njegovom organičnošću, sa dakle, shvaćanjem značenja prirodnog materijala i ukomponiravanjem tog materijala u neku suvremenu formu ili suvremenu izvedbu. Taj spoj, dakle, starog i novog. Treće, možda to što je spojila i nešto što se zove i manufakturna proizvodnja sa industrijskom proizvodnjom, imajući i te strojeve koji su već bili na višoj razini. Četvrto, možda to što je na stanovit način razbila te stereotipe o tome šta je zanat, šta je primijenjena umjetnost, šta je obrt, šta je dizajn. I u jednom organičnom, da tako kažem, tretiranju tih područja, onda se to može vidjeti da tu ima međusobnih itekako međusobnih vrlo dinamičnih veza. Jel? I možda nešto što je sad povezano i sa osobinama koji idu izvan same struke je njezina, čak mogu to na određen način reći, izrazita emancipatorska samosvjesna, samosvijest, jel? Dakle, jedna žena koja je radila i formirala se i u različitim društvenim, političkim, kulturalnim, rodnim, proizvodnim, kako god hoćete, okolnostima, zapravo svima njima, ne gubeći svoje ja, ne gubeći svoj individualitet, ne gubeći svoju temeljnu radnu, idejnu i kako god hoćete premisu, zapravo stalno provlačila taj identitet žene stvarateljice, identitet žene stvarateljice koja u svim područjima i svim prilikama može pridonijeti nekad manje, nekad više onome što se zove razvoj oblikovne misli u Hrvatskoj. Da se vratimo nekako na početak, u stvari je uopće problem istraživanja. Spomenuli ste i da je i vama dosta značilo istraživanje Maše Poljanec i Maje Kolar, dizajnerice. Napravile su i web stranicu gdje su istražile u stvari ukratko živote i radove žena, dizajnerica koje su djelovale negdje od 30. do 80. godine. Na koje ste prepreke naišli kad ste počeli istraživati život i rad Slava Antoljak? Koliko je danas taj namještaj, koliko su danas tkanine očuvane i ima li uopće nekakvih indikacija za daljnje istraživanje? Pa mislim da prostora za to itekako ima. Prije svega dosta je, neću reći nejasna, ali nije do kraja istražena ovo zapravo najzanimljivije poslijeratno razdoblje njezino u Zagrebu i djelovanje ne u ovom smislu strukovnih organizacija, nastupa na sajmovima i tako dalje, nego ta njezina produkcija koja se odvijala ovdje u radionici u Brešćanskoj. Taj je materijal sigurno raznovrstan, taj je materijal u mnogim domovima i tu neko sistematsko istraživanje neće pomoći, ali će sigurno možda i na temelju ove izložbe ili ovih izložaba doći neka inicijativa i neka informacija gdje ćemo moći zaključiti neke stvari. S druge strane, ono prijeratno razdoblje vezano uz Koprivnicu je također nedovoljno što se tiče materijala
istraženo. Postoji jedna zbirka njezinih nasljednika u Koprivnici koja je voljna pomoći i gdje sam zapravo i počeo ta istraživanje, vezano dakle uz obitelj Švarc. I ono treće razdoblje koje je također zanimljivo, ali možda zanimljivo iz jednog drugog, rekao bi socijalno, duhovno, političkog, kako hoćete, razloga, to je ovo ratno razdoblje i njezino djelovanje na oslobođenom teritoriju. Kad sve to uzmete, onda vidite da smo zapravo sa ovim nekim istraživanjem na početku, ali mislim da je to i upravo najzanimljiviji dio, da tako kažem, svakog posla povjesničara umjetnosti, da na temelju onoga što u prvoj prilici ili na prvim istraživanjima dozna, da zapravo s vremenom nadograđuje. Tako da mislim da ni ona, dakle ni Slava Antoljak, pa kao ni mnoge druge ličnosti iz tog područja primijenjene umjetnosti, umjetničkog obrta i dizajna, bez obzira što su imali svoje samostalne izložbe ili čak i publikacije, da tu posao nikad ne završi. Hvala vam na ovom razgovoru i nadajmo se novim informacijama o Slavi Antoljak, ali i drugim dizajnericama.